kao domaćica uvijek možeš nešto postići uz porodicu, da nešto privrediš uz djecu i tako. Da, za sve se može naći vremena. Nalazimo se u Gračanici danas. Snimit ćemo jednu interesantnu priču zato što smo našli jednu domaćicu, majku, vrijednu majku koja eto, provodi vrijeme sa svojom djecom i uz sve to radi ponešto korisno, kao što možemo da vidimo ovdje. Ali ja neću puno pričati o tome, evo Nihada će nam reći nešto više o tome, pa možda i još ponešto pored toga. Nihada, dobar dan. Dobar dan. Jesi li nam dobro, imali treme? Ima treme. Ima. Je li pozitivna ili negativna trema? Pozitivna. Pa ništa. Riješit ćemo mi to razgovorom. Evo ovako za početak, možda da nam se malo predstaviš, da nam kažeš koliko imaš godina, kada si počela da se baviš sa svim ovim. Eto da čujemo nešto. Ja se zovem Smelbaš Tihada, rodom sam iz Piskavici, a udata od Unju Lohinu. Imam 30 godina. Da. I sa latama sam se pošla baviti od prošle godine, a znala sam je od prije za sebe. Ali eto, ovako sam krenula kao da prodajem i eto, super ideja. Da, pa kako si naučila da praviš? Ja vidim, tu nije jedna vrsta. Ima svega. Ima svega, baš tako. Ima puno raznih tih vrsta. Imaju sokovi. Kako si naučila sam to raditi? Pa, većinom od materi. I nešto preko YouTube-a i tu je tu, eto. Da. I kako si zadovoljna? Super. Je li ti fino to upotpuni vrijeme? Pa jest. Da. I dobro ide sve i preko Pika, Facebooka i eto. Koju si školu završila? Trgovačku. I što se tiče te struke, ništa? Pa ništa, ali eto, opet prodajem. Opet prodaješ, tačno, jeste, u pravosti. Vidimo tu i sokove, tu ima i ovaj sos paradajz, ili tako, da. Je li ti teško, je li imaš neku pomoć? Pa ne imam nikakve pomoći, sve sama. Sama? Sve naveći, polako. Dobro. Kad se svi smire. Kad svi pospanu, ja onda uzmem da radim, jel? Ti praviš i ove poklončiće neke, ili tako? Torta, slatkiša, eto tako. Da, odakle ta ideja? Pa to je isto s vaše televizije, bila je neka emisija tako snimala, tu sam ideju uzela. Prati Nihada našu televiziju, fino, fino. Je li ti to praviš isto tako, je li za prodaj, po narudžbi? Ja, po narudžbi. Da, i kako idu ti poklončići? Pa nije loše, dobra. Fina ideja. Jeste. Da. Što se tiče salata, ti si nama rekla da to nije sve. Jeste, ima još tamo u špajzu. Dakle, sama radiš, majka, sve krva, ne pomaže niko ništa. Sama sve. Pa kako uspiješ sve? Pa eto, kako nađeš vremena? Pa nađi se vremena za sve. Da, imaš djecu? Imam dvoje djeci. Dvoje djeci. Vjerovatno te slušaju i dobri se, jel da dok ti to stigneš? A suprug? Suprug radi na poslu. Je li za nešto drugo zadužen kod kući? Za salate vjerovatno nije. Kad mi pričuva djecu da ja napravim salate, super. Dobro. Koliko godina ste u braku, vas dvoje? 10 godina. Maš. I? Kako je? Lijepo, jel da? Slažite se. Je li pomaže suprugu, pored čuvanja djeci? Je li uskoči nekada u još nešto? Pa slabo. Jer to je većinom za žene. Da. Da, pa jeste u pravu si. Našto bi ličilo da muškarci prave salate, jel? Ne bi niko ni kupio. Moguće, ima to istine. Je li se baviš još nečim pored ovoga? Pravim isto kolače, tu čiski, čokoladni, voćni i tako. Da, i to isto ide po narudžbe. Jeste, isto ide po narudžbe. Da, i što se najviše traži? Sad trenutno salate idu. Sad je sezona toga. Ja, sezona salata, pa eto ovako uskoči kolačevi, torta, slatkiša i tako. Da. Je li ima neka salata koju je onako najteže napraviti, koja ti oduzme najviše vremena? Pa šta ja znam, možda cvekla, sataraš, tako. Da. Ovo je sve, usput se može, ja. Da. A šta najviše voliš da radiš? Šta te onako najviše opusti od toga? Pa sve pomalo. Sve pomalo. Neki imao promjene, da nije sve svaki dan. Da nije monotono, da. I otkuda je ideja da praviš i te kolače i tort? Je li to onako, imaš vremena pa si htjela da popuniš to? Pa imam vremena i vidim narod pravi na internetu, pa hajde da probam i tako, eto. Ovo povrće sa kojim ti radiš, ove salate, je li to ti uzgajaš ili? Pa sad u zadnje vrijeme kupuju, pošto ne imam svoje, ali većina je moje, eto, tako. Od voće to sve što je, to je sve, znači, moje, nije ništa kupano, ja domaće, ništa kupano. E sad u zadnje vrijeme moram uzeti paprike i kupus, to nije moje. Da. I kako si zadovoljna prodajom? Šta misliš, da li se može živjeti samo od toga? Ne može se živjeti od toga, ali može doprinijeti budžetu kućnom. Da, da. Ali sve o svemu zadovoljna si? Zadovoljna sam, jesam, zadovoljna sam. Evo, možeš li malo detaljnije da nam kažeš, i nas zanima, a vjerujem da će zanimati i naše gledalce, šta sve praviš ti, tačno, šta vidimo sad sve tu? Ovo je čuveč ili sataraš, ovo su fafarone, ovo su paprike paradajzuše, ovo je zeleni paradajz, karfiol, ovo je isto neki paprike, pokoja fafarona, ovo su crvene paprike, krastavice, ovo je nešto kao kečap od paradajza, od cvekla, pekmez od samoniklica, slatko od smokve i kompoti od grošća. Isto ovdje imamo šipa, pekmez, sok od grošća, od jabuke, sirće, domljeni paprike s kupusom, sos, turšija i tako. Da, ima toga. Ima izbora. Ako neko odluči da kupi nešto odavde, ima izbora, ima što da izabere. Je li kupuješ samo ove organske proizvode, gdje nabavljaš? Paprike, kupus, gdje najčešće to uzimaš? Uzimam u jednoj lokalnoj pilari gdje znam da nabavljaju dobru robu. Da. Je li planiraš možda tražiti posao? Pa planiram, malo dok djeca još narastu, dok mogu sama. Aha, da. I kada nađeš posao, ako Bog da, da se to desi, hoćeš li i dalje da se baviš ovim? Hoću, naravno. Znači, pored posla to bi mogao biti jedan hobi. Neće biti primarna djelatnost kao sad, je li tako? Pa, vidit ćemo, ako se mogne sve stignuti. Jeste. Do kada planiraš da se baviš ovim? Do kraja života. Dok me noge nosi, kao što kažu, jeli? Dobro, evo da pitam i za ove sokove. Šta najčešće ljudi traži? Znamo da neki ljudi voli sa šećerom, ove domaće sokove, neki bez šećera. Pa većina bez šećera. Da bude to malo zdravije, je li tako? I tu ništa se ne stavljaju konzervans, ništa vinobran, tu se prirodno, vakumski se zatvori i može biti. Da. Pa kako je tvoje mišljenje po pitanju toga? Da li misliš da bi se trebali ljudi hraniti ovako ovim domaćim proizvodima, domaćim zdravijim, nezaslađenim sokovima? Pa, trebalo bi. Da, je li ti prva konzumiraš to sve? Pa konzumiram, kad imam konzumiram. Da, pa dobro, tebi toga nikad ne fali, je li tako? Jest. Dobro, da se vratimo mi malo i na tvoje torte i kolače. Je li teško raditi to? Nije. Nije teško? Nije. Kad imaš volju, nije ništa teško. Da, jeste, upravo si. Evo, mi smo sa salata i sokova prešli na tvoje torte i kolače, jer mislimo da je i to vrijedno pažnje, je li tako? Jeste. Iznijela si nam tu neke dvije vrste torti. Evo, možeš li nam reći o čemu se radi? Pa to vam je cheesecake kolač, koji je veoma lako napraviti. Oboje je cheesecake, je li tako? Jes, samo ovaj čokoladni, ovaj voćni. Isti je sve sastav unutra, samo od ozgo što je priliv čokolade, a ovaj voćni. Da. I šta najviše ljudi traži? Pa voćni ide, ali ide i čokoladni sad ovo kako je hladnije vrijeme. Možeš li da nam malo objasniš kako praviš te torte? Koji su sastojci? U koru ide mljeveni keks i margarin, a u ovaj fil ide slatko vrhnje i 400 grama sirnog namaza i gore za priliv ide šumsko voće, ubaci se želatin, a na ovaj čokolada i tako. I koliko ti vremena otprilike treba, recimo, kada neko naruči? Pa za pola sata može biti gotovo, samo što mora pri noći da tu se stisne, da se poveže, pošto ide u kalupi. Da, i voli li dječica? Voli. Torte, pardon. Voli. A ti? muž? Pa volimo. Jedete, biti se skuhaju. Dobro. Eto, mene što se tiče, ne znam, ako si ti voljna da zavirimo u taj tvoj tamo kutak gdje ti imaš još ovih proizvoda. Može. Pa da vidimo i to i da čujemo nešto i o tome, da vidimo šta ima sve tamo. Može, može. Eto, idemo. Došli smo u tvoj mali kutak, da tako kažem. Jeste. Eto, da čujemo šta imaš sve tu. Sve je isto koji tam, samo eto u većim količinama. To je tamo šarena, je li tako? To su paprike sa kupusom. Jeste. To je isto šarena. Sve je znači tu tako, šarena tušija, paprike. Količinski toga ima, znači. Jeste, ima. Pa evo, ne znam, šta bi ti preporučila recimo svojim generacijama? Imaš li neku poruku za njih? Ja bih im savjetovala da se bavi šta voli, jer kao domaćica uvijek možeš nešto postići uz porodicu, da nešto privrediš uz djecu i tako. Za sve se može naći vremena. Za sve se može naći vremena. Da ne zaboravim da pitam, je li ovo čime se ti baviš neki sezonski posao ili ti toga imaš uvijek tokom cijele godine? Pa ima tokom cijele godine, ali sad je trenutno sezona kad idu salate, kad se prodaje. Ovi par mjeseci baš je. Da, dakle u ovom periodu najbolje idu salate. Ali naručuju se i torte i oni poklončići koji ti radiš, ili tako? To je kad neko nešto treba, eto. Da. Evo, možemo li znati recimo neke od cijena tvojih proizvoda? Pa može. Eto ovako, tušija ide po 10 maraka, 5 kg, paprike idu po 12 maraka, šarena ide po 10 maraka, ovako ovo ide 3,5 marke, sataraš, ovi idu isto 3,5 paradajzuše, crvene paprike 3,5, šarena salata 3, krastavice 3, zeleni paradajz 3, tako fafarone 3. Što se tiče torti, kakve su cijene? 25 maraka. Su torte. A poklončići? To sve zavisi od veličine, šta ide slatkiša i to posle ja sračunam kako je. Da. Eto, ukoliko gledalci budu zainteresovani, ti možeš da nam kažeš na koji način oni mogu doći do tvojih proizvoda. Pa imam profil na Facebooku roba Nihe Gračanica, imam na Pikušu, a možete me kontaktirati na broj 062 91 6083. Eto, Nihada, hvala ti puno. Nima na čemu. Hvala što si nas ugostila i što si nam ispričala sve o svojim proizvodima i što si pokazala i nama i našim gledalcima kako si vrijedna i kako voliš svašta da radiš. I Boga mi, mi smo vidjeli da ti znaš svašta da radiš. To je najvažnije. Tako da nadamo se eto da će gledalci da prepoznaju ovu kvalitetu, je li tako? Jeste. Eto, hvala ti još jedan put. Hvala i vama. Nima na čemu. Eto, dragi moji, ukoliko želite da probate sve ove proizvode, sada imate broj telefona na samom kraju našeg priloga, tako da telefon u ruke izovite, mi vam šaljemo jedan pozdrav iz Gračanice.